U Hrvatskoj napokon dolazi do svojevrsnog ujedinjenja sindikalne scene i zajedničkog djelovanja i okrupnjavanja kako bi povećali djelotvornost i nastupili zajedno prema poslodavcima i vladi. Nakon sporazuma SSSH i HUS-a, prava radnika zajednički će štititi i sindikat metalaca i slavonsko-baranjski sindikat. Sindikati u Hrvatskoj jednostavno nema izbora. Vlada je sterala pred zid. Jednostavno neuvažavanjem naših stavova, prijedloga, socijalni dijalog je na vrlo niskoj razini. Nezadovoljni su potezima vlade koja umjesto da se bavi gospodarstvom, kažu, brine o tome je li netko dobio uvjetnu presudu i trebali dati ostavku ili ne. Zadovoljan nije nitko. I HUP i sindikati nisu zadovoljni i sa prvih 6 mjeseci kako se gospodarstvo razvijalo u Hrvatskoj i sa radom nove vlade. Prema tome, to jasno treba reći. Po meni najbolji potez za sada koji je nova vlada napravila je ovaj što su pokrenuli aktivnosti oko promjene zakona da se omogući prosvjede Markovom trgu. I budite uvjereni da će to sindikati koristiti. Kako bi bili jači u ostvarivanju svojih prava, potpisali su sporazum, no to nije jedini razlog. Druga stvar zbog koje smo reagirali i potpisali ovaj sporazum je rezanje ili ukidanje prava koje smo izborili kolektivnim ugovorom. Ja bih se usudio reći i onim ratnim godinama. Pogotovo u Slavoniji, gdje smo imali kolektivne ugovore, potpisivali smo kolektivne ugovore, ugradili određena prava za naše članove i sad se pokušava zakonski, opet bez dogovora sa sindikatom, mijenjati odrednice tih kolektivnih ugovora, da se ukida onaj famozni članak 262 zbog koje je bio proveden referendum. Razlog ovog, da ponovim, ovog potpisivanja ovog sporazuma je da naročito na nivou regije smatramo da je naša regija zaostala i da naročito moramo zajednički djelovati da se vidi i gore, da na regiji je, što se kaže, nama radnicima dosta i da mora se malo drugačije početi gledati. Ovo je početni korak. Ja se nadam da će i kolege i iz jednog i iz drugog sindikata pronaći tu interes, da će i drugi sindikati isto tako poučeni svemu ovome doći razmisliti o cijelim ovim potezima, također su ujediniti. Inače, danas je održana i sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća na kojemu je govora bilo i o stanju i budućnosti socijalnog dijaloga, a na sjednicu bio je pozvan i Zoran Milanović. Više.